Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Kad već mnogi poduzeše sastaviti izvješće o događajima koji se ispuniše među nama, kako nam to predadaše oni koji od početka bijahu očevici i sluge riječi, pošto sam sve od početka pomno ispitao, naumih i ja tebi, vrli Teofile, sve po redu napisati, da se tako osvjedočiš o pouzdanosti svega o čemu si poučen. U ono vrijeme Isus se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici. I slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama. I dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen, i uđe po svom običaju na dan subotnji u sinagogu, te ustane čitati. Pruže mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči svi u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: Danas se, evo, ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja ušima. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, vjerujem kako svatko od nas vuče lijepu uspomenu od svojih predaka, kako svatko može sa zahvalnošću spomenuti se svojih djedova i baka, neko je možda imao i tu milost i radost doživjeti pradjeda ili prabaku. No možda netko nije uspio doživjeti radost djeda i bake, ali je možda u toj radosti djetinjstva zapamtio dragog starca ili staricu iz svog susjedstva, bilo da je član šire rodbine ili jednostavno susjed pored nas koji je stanovao. I u tom sjećanju lijepih stvari uvijek možemo se sjetiti onih lijepih anegdota u kojima su nam pričali, dijelili s nama mnoge radosti. Ja se zbilja sa zahvalnošću Bogu mogu sjetiti svog pokojnog djeda, od kojeg sam često, pogotovo nedjeljnim dolaskom u njegovu kuću, znao čuti lijepe priče koje mi i danas znaju pomoći u mnogim životnim situacijama. Prenositi iskustvo starih na mlađe nešto je prekrasno, i prekrasno je kada se to prenošenje iskustva povezuje s nečim pozitivnim, s nečim lijepim. Bilo bi tužno kada bi od starijih naučili razdvojenost, psovku ili neke ružne druge navike u smislu mržnje prema bližnjemu. Puno je ljepše, ugodnije i blagoslovljenije doživljavati lijepa iskustva prethodnika u kojima, rado sudjelujući, preuzimamo odgovornost po kojoj ćemo mlađim naraštajima moći prenijeti nešto lijepo. Današnja nedjelja, kao što sam već na početku mi se rekao, nedjelja je riječi Božije. Sveti otac Papa Franjo, a na iskustvu biskupske sinode iz 2008. godine, koja je bila posvećena riječi Božijoj, želio je zbilja da se riječ Božija kao takva više koristi, od nje više uči, i da u tom zajedništvu stvaramo ozračje po kojem bi naš identitet kršćanina zbilja bio konkretan.
Pogledajmo današnje evanđelje. Napisa ga evanđelist Luka, koji nije bio Isusov učenik, nego je radije slušao učenika učenika. On koji nije Isusa osobno poznao, ali je komunicirao sa Isusovim učenicima, isto tako sa blaženom djevicom Marijom, imao je shodnim na temelju i već prethodno napisanih evanđelja svom prijatelju Teofilu, kojemu je očito bio neki oblik mentora ili starije koji ga je učio, napisati vrijednosti koje treba osvjedočiti i pouzdano prihvatiti kako bi život nasljednika zbilja bio autentičan. I učenik učenika, taj niz se prenio do dana današnjega, brate i sestra. Jako je bitno upravo u tom pogledu promatrati ulogu oca, majke i kuma ili kume u krštenju djeteta, nalik na krštenje današnjeg djeteta Denisa. Vrijednost, dragi roditelji, dragi kume, ali draga braćo i sestro, svi prisutni, vrijednost krštenja ne očituje se samo u trenutnoj uspomeni na nešto što se dogodilo, nego se očituje u kontinuitetu u kojem ono dobro što od Boga preko dobrih ljudi primamo, trebamo prenijeti na mlađe, na konkretno krštenike, na one koji će stasati u jednom trenutku uz podršku zajednice, pristupati oltaru Gospodnje kao prvopričesnici, kao djeca isto tako upoznavati odgovornost ispovijedi, a ono što je sigurno najljepše, potvrditi ono što su obećali njihovi roditelji, potvrditi osobnim prihvaćanjem u sakramentu svete potvrde, krizme. Da bi u vjenčanju ili u drugom izboru svetog zvanja zbilja, potvrđujući ono pozitivno, ostvarivali trajnu prisutnost Božiju. No, brate i sestre, vjernost riječi Božijoj očituje se prvenstveno potrebom i željom po kojem ćemo riječ Božiju, kako je moguće, svakodnevno koristiti. Kao jedna lijepa preporuka stavlja se prisutnost, koliko je god to moguće, česta prisutnost na svetoj misi. Svatko ko bi u 3 godine svakodnevnog sudjelovanja na svetoj misi slušao riječ Božiju, mogao bi čuti čitavo sveto pismo. Ali svjesni da je to nekad realno otežavajuće, crkva nam stavlja pred oči potrebu da u obiteljskom zajedništvu ili osobnoj potrebi riječ Božiju redovito čitamo i nad riječju Božijom redovito i razmatramo. Zato nam mogu pomoći i razna lijepa pomagala prigodom vodiča svakodnevnog čitanja Biblije, koji se često mogu pronaći ili u tiskanom obliku ili na internetu, ili jednostavno čitajući popratnu duhovnu literaturu koja nam olakša tu riječ Božju shvatiti i primijetiti. Primijetivši pastoralnu potrebu, konkretno u našem obližnjem Međugorju, svećenici su uvijek, odgajajući hodočasnike, lomili Božju riječ i dijelili je sa bližnjima u raznim lijepim katehezama po kojima se zbilja ono što nam Bog u riječi objavi ljudskim zajedništvom u lomljenju kruha, u čitanju svetog pisma, u osobnom pristupu, stvara jamstvo potrebe po kojem vrijednost zbilja se čini tako opipljivom, tako konkretno. Nemojmo se pri tome zabrinjavati ako postoje određene pauze ili povremena udaljavanja. Ništa to nije neobično, brate i sestro, jer uvijek postoje određene realne poteškoće.
ali u onolikoj mjeri koliko se toga iskreno držimo, na čemu iskreno radimo, da nam Sveto pismo bude sastavni dio naše duhovne literature, da svaka naša obitelj ima Sveto pismo koje neće biti samo kao dar za krštenje, pričest, krizmu, vjenčanje, nego jedna potreba u kojem će se čitajući i bilježeći vrijednosti preuzimati Božja riječ i prenositi bližnjima. Svatko od nas, vjerujem, može, kako sam rekao, pronaći lijepe uspomene od svojih predaka. Ali Bog nam stavlja izazov da mi budemo ispravni preci budućih pokoljenja koje ćemo učiti vrijednosti Božje riječi, vrijednosti Euharistije, vrijednosti sakramenata po kojem naša pripadnost crkvi postaje konkretna, vrijedna i korisna. Stoga bi vam svima stavio na srce da pozdravljajući današnje krštenika malenog Denisa, svako od nas, barem danas, ako ne i od danas, u svoje molitve uključi i ovo dijete koje je drugo po redu u ovoj godini za krštenje, kao i sve naše prvopričesnike, sve naše krizmanike, da u zajedništu vjere, slijedeći primjer svih nas dobrih vjernika, zbilja prepoznavaju izazov po kojem bi riječ Božija bila dohvatljiva, prihvatljiva i preporučljiva. Na taj način stvara se ozračje po kojem Bog prebiva među nama i preko nas čini velika djela. Tako neka bude.